ministara, kako je vaše mišljenje i kakav je ovaj izbor Andreja Plenkovića za popunjavanje? Pa ne treba suditi knjigu po koricama, ali iskustvo nas uči da nakon loših ministara dolaze još gore. Evo i najnoviji primjer, iza Horvata došao je Paladina. Još se nije osušio ni taj potpis na njegovom imenovanju, a već je opterećen brojnim aferama. Ono što želim reći je da ovo nije nikakva rekonstrukcija, jer obično rekonstrukcije trebaju imati za cilj određene postavljene ciljeve zašto to radite. Ovo je prisilna rekonstrukcija koju zapravo provode državna tijela, jer su dva ministra predmeti njihovog interesa, a treći ministar isto tako ga ozbiljno teretio njegov prvi suradnik, on je odlučio maknuti se malo u sjenu i ići na bolju plaću, ovdje mu je očito loše, pa pikira na HNB. Što se tiče samih ministara, ono što smo imali prilike čuti na saslušanju nije nas impresioniralo. Osobno sam bila na saslušanju budućeg ministra Piletića. Postavila sam dva, tri vrlo konkretna pitanja na koja nisam dobila odgovor. Prvo pitanje bilo je to, s obzirom da u veljači pokazano da je udio prosječne mirovine u prosječnoj plaći tek 35% i da smo po tom dijelu najgori u EU, a da ova galopirajuća inflacija i rast cijena hrane i energenata najviše udara upravo najsiromašnije, a dobar dio njih čine umirovljenici. Nisam ga pitala hoće li, nego kada će promijeniti način obračuna, odnosno indeksacije mirovina i što ima poručiti umirovljenicima, kada će im vratiti mirovine, odnosno kada će mirovine biti koliko toliko usklađene sa nepodnošljivim rastom cijena, na što mi nije dao odgovor. I moje drugo pitanje njemu bilo je vezano s to što kani učiniti, odnosno koji je njegov stav, kako misli osigurati danje nemogućnost manipulacije pojedinih ministara mirovinskim fondovima i kani li koristiti zakonske mogućnosti koje mu stoje na raspolaganju da na neki način osigura nadoknadu štete koju su pretrpjeli posredno umirovljenici kroz mirovinske fondove, gdje su ostali oštećeni za 12 milijuna kuna, gdje je kroz mešetarenje ministra Paladina se on obogatio za 30 milijuna kuna. Na to isto nisam dobila konkretan odgovor, jedino da će vidjeti sjesti što može učiniti itd. A to su sve pitanja koja, mislim, ja razumijem da je on novi ministar i da mu treba vremena za ući u posao. Međutim, ova pitanja naprosto traže brze reakcije. I te brze reakcije, brze konkretne odgovore nismo dobili. Kako komentirate ovu situaciju sa rasporedom samih odbora gdje je premijer Plenković neku ruku igrao kao šahovsku simultanku na prijavu? To je smisleno, to je sve smisleno i tako organizirano. Znači da se otvori što manje prostora, da se premijeru Plenkoviću postavljaju konkretna pitanja pod izlikom da on za pola sata mora ići na predstavljanje drugog ministra. To je jedan tako mučki plan, kukavički. Ako vi stojite iza svojih ministara, ako mislite da su oni dobri, da će oni donijeti osvježenje vladi, onda zapravo koristite svaku mogućnost da ih lijepo prezentirate. Međutim, on je suzio taj prostor, sebi je režirao odstupnicu i pokazao da on sam ne vjeruje ni u svoju vladu, ni u svoje ministre, što ne čudi s obzirom na činjenicu da je u 6 godina promijenio njih čak 25. I to više nije pitanje loših ministara, nego pitanje njega kao katastrofalnog izbornika, vođe tima i premijera. Imali smo još jednu situaciju koja je ovako malo, ajmo reći, neobična, dakle na prvom odboru za kandidatkinju za ministricu Anju Obradu. Nakon pitanja, čini mi se, zastupnice njoj je obranu stao predsjednik SDP-a. Pa to nije sad stvar obrane, nego je to sad stvar, kako bih rekla, pravila igre, gdje vi jednima dozvoljavate minutažu koju god želite, a drugima poslovnički sužavate taj prostor, ovisno ne o poslovniku, nego o sadržaju koji vam se sviđa ili ne sviđa. To je stvar principa i obrane principa, a ne osobe. I obrane da svaki zastupnik ima pravo u skladu s poslovnikom, kako u sabornici, tako i na odboru, koristiti svoje pravo na replike. Ali je zaista neodgovorno od premijera da on, gdje mu je ostane još 5 replika koje su mu upućene, napušta sjednicu jer mora ići braniti drugog ministra. To je naprosto nešto još do sad neviđeno. Ali kažem, to je sve rezultat toga što ni on sam ne vjeruje, ne u njih, nego u sebe i svjestan je u što se upleo i da iz toga nikog ne može izaći. Je li on prihvatio Vanja Šimpraga kao potpredsjednicu vlade, ko što je možda podržati? Ja neću sad osobno govoriti o nekim ministrima. Kolegica Anja Šimpraga je bila vrlo korektna zastupnica. Ja sad neću ulaziti u način kako je došla do tog rješenja. Meni bi možda bilo draže da su to neki drugi kandidati, niti sam ja tu onaj koji bira ljude.
niti sam ja taj koji sad u ovom trenutku želi procjenjivati kolegicu Šimpragu kao potpredsjednicu Vlade.